Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer. Nakon dva dana, rekli bismo, političke ludnice u Hrvatskoj, večeras Bujica ipak, barem za naše gledatelje, donosi jako dobre vijesti. U studiju pozdravljam našu dragu gošću, cijenjenu predsjednicu udruge U ime obitelji, doktoricu Željku Markić. Gospođo Markić, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i vašim cijenjenim gledateljima. Imali smo različite priloge, jučer jedna priča, danas u Saboru i kod gospođe predsjednice druga priča. Sve ste to već vidjeli, čuli na različitim televizijama. Sada mi još vas gnjavimo, dragi gledatelji, sa svojim pričama ne bi išlo. Osim što smo evo ekskluzivno na mojoj Facebook stranici već objavili, dr. Zlatko Hasanbegović donio je odluku. Jučer u ponoć, nešto malo prije ponoći, naše kamere bile su na predaji lista favoritkinje utrci za zagrebačku gradonačelnicu Brune Esih. S njom je bio i general Glasnović, a dr. Zlatko Hasanbegović je drugi na listi, što znači da Hasanbegović, Esih i Glasnović idu zajedno na izbore u Zagrebu. Njihovi simpatizeri nadaju se i zajedničkom parlamentarnom klubu, pa onda i neće biti ovakvih odluka. Jedan dan jedna, drugi druga. To su tehnička pitanja. Ili im vjerujete i vjerujete njihovom svjetonazoru ili vjerujete drugima. O tome ćemo večeras i sa gospođom Markić. A sada ćemo vidjeti snimke predaje potpisa i lista Brune Esih sa najbližim suradnicima. Bio je tamo i Marko Radoš i gospođa Ana Lederer, njezini zamjenici. Tako da, evo, šta drugo reći nego mogu nas slomiti, ali neće slomiti kad nam srca budu zajedno. Dovoljno potpisa nosimo svakako, dakle, za listu za skupštinu preko 5000 potpisa, dok je 6306 potpisa za moju gradonačelničku kandidaturu. Mogu reći da su uza mene, dakle, moja zamjenica i moj zamjenik cijelo vrijeme, dakle, gospođa Ana Lederer i gospodin Marko Radoš. Tu je dakako još niz dobrih, kvalitetnih, stručnih ljudi i ja mislim da će, evo, najdalje dva dana javnost tim biti upoznata. Spoj ljepote, uma, tijela, svega, duše. Duše, gledajte, ovaj, ja ne razumijem te glave koji peglaju ti trolovi po, ovaj, po tim internet portalima. To znači, ja mi, oni pate od nekakve, ja bih rekao, analno-kranelijne inverzije. Da ne vide tu istinu, da je to iskrena osoba, malo takvih ljudi ima s takvim integritetom. Ko to ne prepozna, ja kažem uvijek ono što kažu ovi susjedi tamo, bujrum.
Ovako prigodno na pozitivu, zašto bismo bili negativni, dosta je tih negativnosti zadnjih dva dana. Prije svega gospođo Markić, eto ovo je ipak vijest koja je sada i glavna vijest u našoj emisiji, koja je zasjenila sve ostale vijesti pa i ove događaje u Saboru, kako god da ćemo ih tumačiti. Kako vi komentirate činjenicu da je dr. Zlatko Hasanbegović donio odluku da je drugi na listi odmah iza Brune Esih na nezavisnoj listi za Skupštinu grada Zagreba? Imamo znači Brunu Esih kao nositeljicu, drugog dr. Hasanbegovića i simbolično zadnjeg čuvara liste generala Željka Glasnovića. Pa, evo sad mi imamo praktički jednu listu u gradu Zagrebu sa tri saborska zastupnika. Koliko ja poznajem gospodina Hasanbegovića i način na koji on promišlja stvari i ono što ga motivira, a to je sigurno jedan autentična zainteresiranost za dobro Hrvatske. On je sad pokazao, glasujući na način na koji je glasovao u Saboru, da ne želi prihvatiti da on bude suodgovoran za jedan rašomon koji je stvoren iznenada u Hrvatskoj. Destabilizirana je praktički hrvatska vlada. Napravljen je jedan nered u Hrvatskom saboru. I na neki način ja mislim da je posljedica toga da on nije želio snositi odgovornost za nešto što su drugi zakuhali. Škodeći, prvenstveno, ja bih rekla, HDZ-u, onom HDZ-u koji predstavlja jedan veliki dio birača u Republici Hrvatskoj, onom HDZ-u koji je pobjedio, dva puta su građani u godinu dana porazili SDP i HNS, šaljući jasnu poruku da nisu bili zadovoljni 4 godine vlade koalicijske Zorana Milanovića, koja je nesposobna bila, vezana za korupciju i ideološka nametanja. Dva puta hrvatski građani kažu ne želimo više ovu vladu, želimo neku drugu vladu, želimo promjene, želimo borbu protiv korupcije, želimo da se brine o obitelji, želimo drugi odnos prema braniteljima, želimo pravnu državu, želimo firme koje posluju ravnopravno. Ne želimo da država štiti jednu firmu i piše zakon za jednu firmu, a da sve druge stradaju. Dakle, građani dva puta u godinu dana uz medije koji su neprekidno navijaju za opcije koje su lijevo-liberalne u Hrvatskoj, i sada se događa situacija da drugi puta u godinu dana iz praktički HDZ ruši svoju vladu ili MOST postavlja uvjete, a ta vlada se ruši. Sasvim sve jedno. Dakle, a odgovornost, oprostite gospođo Markić, bez obzira, sada kada su zajedno, to će biti drukčije nastupanje, vjerojatno jedinstveno, zajedničko, ali oni, dakle, koji su odgovorni za rušenje vlade, koji nisu ni pitali predsjedništvo svoje stranke, ili oni drugi koji su ugrozili ego predsjednika vlade, pa je onda eto tak on postupio, dakle, potpuno svejedno kao što i vi kažete, i sad svi oni žele prebaciti odgovornost na koga? Na Brunu Esih, na generala Glasnovića i na, da je recimo drukčije postupio, doktora Zlatka Hasanbegovića. Ali, pa nisu oni rušili vladu. Ma gledajte, dakle, u tu kaljužu cijelu u kojoj sada ispada da za mene najbitnije ono što sam ja napisala u javnom postu odmah nakon što se ovo počelo događati, a to je MOST. Ja sam puno puta u prošlosti kritizirala MOST, kritizirala sam gospodina Karamarka kod rušenja vlade Tihomira Oreškovića, za koju smatram i danas da je bila izuzetno kvalitetna, da je imala premijera koji je bio financijski neovisan, koji nije bio vezan za strukture hobotnice iz prošlog režima, niti za privatizacije i krađu hrvatskih građana, u redu. I kad se to događalo, ja sam javno kritizirala i gospodina Karamarka i MOST. U puno navrata sam rekla da nikad ne bih dala glas stranci čiji predsjednik govori da vrijednosti nisu važne. Ili ja smatram da su vrijednosti temelj svega. Ali opet, kada stavim na jednu stranu diletantizam i taj kaos i tu, recimo, neiskustvo MOST-a, i činjenicu da oni nisu navezani na strukture prošle vlasti, da oni nisu sudjelovali u privatizaciju, a na drugu stranu stavim HNS ili SDP ili stranku Milorada Pupovca, pa ja nemam nikakve dileme da netko ko odlučuje o tome ne bi smio imati nikakve dileme. I uvijek bi trebao ići prema tome da nađe zajednički jezik sa tim MOST-om, s kojim se teško vjerojatno dogovoriti. Ali koji nije živcira, ali koji da. Nije korumpiran, koji nije krao firme, koji nije tvrdio da je Hrvatska izvršila agresiju na Bosnu i Hercegovinu. Prema tome, u sve njihove nedostatke, da milion puta ja moram birati, ja bi uvijek odabrala MOST. Kako ste vi doživjeli činjenicu jučer da je dio zastupnika HDZ-a
pljeskao Ivanu Vrdoljaku. Da. Majke ti mile. Mislim, šta je to? Ma, ono što je zabrinjavajuće, za mene su dvije stvari zabrinjavajuće. Jedna je zabrinjavajuća stvar da da li se ovim što je u krajnjoj liniji premijer Plenković inicirao, dakle, on je inicirao ovu destabilizaciju. MOST, njegova tri ministra su glasali kako su rekli. Oni kažu da su o tome obavijestili premijera i naveli su razloge koji, po mom mišljenju, i stoje. Ja ne znam niti jednu europsku zemlju. Ne poznam niti jednu zemlju u Europskoj uniji u kojoj bi ministar Marić mogao ostati ministar u ovim okolnostima sa Agrokorom. Ja bih rado da nam premijer Plenković pokaže jednu zemlju u kojoj bi osoba koja je vodila financije u firmi koju sada država subvencionira, spašava, radi sve što radi. Aha, bor, kredit HBOR. Ali u redu, ali želim reći da samo uzimajući ove faktore u obzir, to je kao kada je, dakle, u svakom slučaju ne poznajem, ne znam niti jednu europsku zemlju na koje se premijer tako često poziva, na njihove standarde, u kojoj bi ministar u vladi, koja istovremeno radi ovo što radi hrvatska vlada, ja vjerujem i želeći zaštititi radnike i radna mjesta, mogao ostati ministar financija. Ali, dakle, očito je da se ovdje željelo, meni je očito, ja smatram da je to tako, da je cilj bio maknuti MOST. MOST koji je složen, koji ima svoje zahtjeve, ali koji nema terete nikakve iz prošlosti. I uvesti nekog drugog, s čim će se lakše, ja bih se usudila reći, trgovati. Ako se po tim kriterijima vodi hrvatska politika, onda mi ne možemo dobiti one promjene koje mi želimo. Dajte mi recite, možda je rekla kazala, ali čuo sam to od ozbiljnih ljudi. Kažu neki, bilo je već spremno uhićenje gotovo 30 menadžera iz sustava Agrokora i onda se ide, pa čak i narušenje vlade ili preslagivanje, nije bitno, kako bi se to spriječilo. Kako to da se recimo u Hrvatskoj proganja politički nepodobne? Kako to da se u Hrvatskoj proganja poduzetnike koji doprinose, koji pune proračun, koji hrane ljudi, koji imaju cijele industrije, a štiti ta jedna tvrtka, opet kažem, ja isto radim razliku između poštenih radnika, ali šta? Pa šta je sad velika stvar što su dobivali plaću? Pa ko to radi bez plaće? Pa i trebali su dobivati plaće? Pa nije to zasluga Ivice Todorića? Ma, za mene, da je ovdje general Glasnović, on bi vam rekao da se tu radi o prepucavanjima, kako je ono rekao, lijevog i desnog krila UDBA-e, je li tako? A ja ću to prevesti na jezik 2017. godine i reći o tome da u Hrvatskoj postoje kaste povlaštene koje su jednim dijelom proizašle iz totalitarnog režima. Ljudi koji su bili povlašteni u tom totalitarnom režimu u komunizmu su se prebacili u moderni kapitalizam. To su ljudi koji zakoni se pišu da bi njima pasali ili se pišu tako da imaju rupe da bi se oni njih mogli uklopiti. Zemlja koja ima korupciju kakvu ima, koja ima dvije osobe koje se 15 godina rotiraju na mjestu državnog odvjetnika. Dakle, koja selektivno primjenjuje zakone. Za jedne vrijedi jedan zakon, za drugi vrijedi drugi zakon. Takva zemlja ne može ekonomski ići naprijed. Najveća kočnica korupcije u Hrvatskoj, gospodarstvo u Hrvatskoj je upravo korupcija, nesigurnost ekonomska u redu. Prema tome, ako mi znamo da se sada nastoji, da se očito nastoji zaštititi interese nekih skupina, a ne svih nas građana Hrvatske, a ne svih oni koji plaćaju poreze, onda mi vidimo da neće doći do promjena. I to je ono što je za mene. Ja vjerujem da je gospodin Hasanbegović odlučio, a vidim da je to bila motivacija gospođi Esih. Da, Zagreb je središte Hrvatske, Zagreb je glavni grad, Zagreb ima proračun od 7,5 milijardi bez holdinga, kao sve druge općine i županije zajedno. Zagreb je dobro mjesto za početi izražavati želimo promjenu. Kako u tom kontekstu gledate na držanje Brune Esih ovih dana? Interesantno, jedan dio njih je, vidim po komentarima, ljut na nju, drugi dio odobrava. Što god da je napravila, ja sad neću reći svoje mišljenje o tome, ja sam novinar, pa se neću miješati, ali napravila što je napravila, pa se neki ljute. Da je napravila obrnuto, na nju bi se ljutili oni koji su se ljutili na Glasnoviću, na Glasnovića. Danas obrnuta situacija. Kako vi gledate na to sve skupa? Pa, ja, kao prvo, ja gledam na to da su se ljudi koji su slobodni i neovisni našli usred jedne bare u kojoj trebaju kaljuže, u kojoj trebaju donositi odluke koje će, kakve bi donijeli njihovi birači. Misleći na dobro svojih birača, trebaš donositi odluku u umjetno kreiranim uvjetima, u kaosu koji je netko drugi stvorio
kako bi se obračunavao međusobno, boreći se očito za bolje pozicije, a ne za interese svih nas. Jer ja ne vidim kako je u interesu svih nas bilo izgurivanje Mosta i ubacivanje HNS-a Vrdoljakovog i Pusićkinog u bilo koje varijante. Ili Kreše Beljaka, ili gospodina Beljaka. Oprosti, gospodin Beljak je izabran na listi Zorana Milanovića. Gospodin Beljak je bio jastreb koji je napadao HDZ kao stranku. Gospodin Beljak je prije godinu dana u Zagrebu govorio za vrijeme Hoda za život, je rekao da se radi o ljudima koji stupaju po Zagrebu napadajući ostale. Neću govoriti o njegovoj kriminalnoj prošlosti. Ili što je govorio gospođi Marijani Petir. Ja, tako, I radio i kako ilegalno preuzeo, dakle, stranku. Ja pokušavam cijelo vrijeme sagledat na koji način bi jedna od tih stranaka mogla biti bolji partner nekome ko bi trebao biti stožerna hrvatska stranka i brinuti se za interese one Hrvatske za koje se nisu brinuli kroz 4 godine u koaliciji, a da mu je bolji partner jedna od ovih stranaka od ove, kažem, stranke koja pokazuje niz nedoraslosti i nezrelosti, ali pokazuje temeljno poštenje i volju. I to vam je kao kada mi uvijek kažem, kad ja imam 4 sina, ja uvijek kažem da je za odnos snahe i svekrve uvijek je odgovorna svekrva. Zato ili starija, ili je mudrija, jer se zna da bolje postaviti. Tako i ovo. Ako imamo neiskusan Most, a ako ima dobronamjernosti i želje graditi, to se moglo napraviti. Zašto se nije htjelo? Brzo ćemo mi to vidjeti. Brzo vidjeti. Bruna? Gospođa Esih se našla u situaciji gdje mora predstavljati interese svojih birača, treba promišljati što je dobro za Hrvatsku i što je dobro i što bi htjeli, kakvu Hrvatsku, što žele ljudi koje ona predstavlja, onih više od 10.000 ljudi koji su u njoj u Zagrebu, da li preferencije. Ipak išla su liste HDZ-a. Ja ne mislim da je sad ovdje bio bitan u tim procjenama HDZ, već je bilo bitno vidjeti što je u interesu ove zemlje, što sad treba napraviti u ovoj situaciji. Ona je donijela odluke. Prva odluka je bila da ona neće podržati prijedlog SDP-a i HNS-a da se sruši ministra Marića. U sve ovo što sam ja rekla o njemu i što mislim da on ne bi mogao biti ministar ni u jednoj drugoj europskoj zemlji. Što nije htjela biti dio igre. Pa zašto bi ona pomogla SDP-u i HNS-u koji su 4 godine vodili Hrvatsku na način na koji su vodili, za koje su birači 2 puta rekli da ih ne žele na vlasti, pomogla rušiti ovu vladu. Odlučila je da to neće napraviti. A drugo je odlučila da isto tako neće podržati novog predsjednika Sabora. Zašto to je? Zašto, koliko sam ja razumjela iz njezinih objašnjenja? Zato što nije dobila od premijera Plenkovića obećanje, sigurnost da u toj novom preslagivanju koje je nužno, koje se mora dogoditi. Dakle, mora netko. I koje će se dogoditi poslije izbora kad nas sve izvaraju za lokalne izbore? Neće doći. Ona je tražila da se premijer očituje u tome da neće doći HNS, IDS i stranka gospodina Pupovca. A HNS i Beljak će doći sigurno i Pupovac je već tu. No dobro, ali dajte sad da vidimo, gospođo Markić, primjer medijske manipulacije. Nisam ni ja baš anđeo kad je to u pitanju, ali ovo ćemo razotkriti. Pogledajte kako su zapravo htjeli izazvati bijes protiv Brune Esih potpuno, možemo reći, jednim sakačenjem izjave, gdje su na potpuno krivi način, u krivi kontekst donijeli njezine riječi, poslužujući se naravno cenzurom. Sad ćemo vidjeti, gospođo Markić, prvu cenzuriranu izjavu Brune Esih. Meni je doista stalo da ova vlada nastavi sa radom. Ja sam to slušao, čuo sam tu istu izjavu na Hrvatskom radiju, gospođo Markić, i ispada po ovome da je Bruni Esih, to je bila dakle izjava nakon glasovanja u Saboru, da je njoj stalo da ova rada nastavi sa radom, da razumiju naši gledatelji. E sad, dragi gledatelji, sada ćete vidjeti cijelu izjavu Brune Esih nakon glasovanja u Saboru i vidjet ćete kako se prgometi ovi koji se boje velikog poraza u Zagrebu preko svojih medijskih veza i ovih dodvorica koje su na plaći, ko zna čijoj i kakvih agencija, možda je jedna i Unex, da vidite kako oni to cenzuriraju i gledajte sad cijelu izjavu. Bili
ste protiv smjene Zdravka Marića, zbog čega? Pa jasno je, to je inicijativa SDP-a, ja takvu inicijativu ne mogu podržati. Osim toga, meni je doista stalo da ova vlada nastavi sa radom, za razliku od onih koji za svojim egoističnim i hazarderskim odlukama doveli u pitanje i pokušavaju sada odgovornost svaliti na neke druge ljude. Hvala lijepa. Hoće li Plenković imati vašu potporu? Ništa više, hvala vam lijepa. Hvala lijepo. Evo, ja vjerujem da je sad mnogima sve jasno, ali dajte vi još to prokomentirajte. Ne, ovo je primjer, ovo je sramota doista. Ovo se dogodilo na javnoj televiziji, na HRT-u, je li tako, ako sam dobro shvatila? Da. Dakle, to je primjer manipulacije, krivotvorenja stvarnosti u kojoj mediji sudjeluju. Ono što je meni što se tiče medija zanimljivo, mainstream medija, je to da je mi smo imali identičnu situaciju sa gospodinom Karamarkom. Most je postavljao uvjet, on ga nije želio ispuniti, pala je vlada. Prisjetimo se kako su mediji onda se odnosili prema gospodinu Karamarku. Sad imamo identičnu situaciju. Most postavio uvjete, premijer ih ne želi ispuniti, ruši se vlada. Ali kako sada mediji? Sada se uzdiže gospodina Plenkovića. Dakle, taj odnos medija mene dodatno zabrinjava, jer iz mog iskustva, kada u Hrvatskoj glavnina medija ovako nekoga hvali, to znači da on na neki način predstavlja grupe, grupacije, interesne grupe koje neće raditi u interesu svih nas. Pazite koga hvali. To je sad drugo pitanje. Jelena Lovrić, Žarko Puhovski, Ante Tomić, da ne govorimo da je glasnogovornik postao Milorad Pupovac, koji više sada gostuje na Prisavlju nego u vrijeme Gorana Radmana. Pa, gospodin Pupovac je rekao da je on nekako je uobličio to lijepo, da on stoji uz gospodina Plenkovića, nakon da su oni na istoj stranici ili ovako nekako je rekao, ali ono što je zanimljivo, to je rekao nakon što je objavljeno prije mjesec dana izvješće u kojem je on ovu vladu napadao za šovinizam, za fašizam, za kršenja ljudskih prava, za... Dakle, o čem se sad radi? Ako je ova vlada, koja je ta vlada, o kojoj on napisao izvješće... Kako sad on sa fašistima? Zašto? U čem je problem? Da. Dakle, ali isto tako ja otvaram drugo pitanje. Da li je onda razlog zašto mi danas nismo nakon ovih drugih izbora se nije otvorilo pitanje gospođe Mrak-Taritaš i 1700 eura po kvadratu za kuću sa temeljima, sa strujom i vodom u Gunji? Zašto se nije otvorilo pitanje namještanja ljudi u HEP-u? Zašto se nije otvorilo pitanje poslovanja određenih kompanija u Osijeku, koji se porast njihove prometa se povezuje sa gospodinom Vrdoljakom? Zašto se nije otvorilo? Zašto se ova sva pitanja ne otvaraju? Da li je moguće da ih se ne otvara onom brzinom kojom je opravdano otvoren Zlatni rat? U 4 dana je osnovano povjerenstvo i donesena odluka. Da li se ova pitanja vezana za HNS ne otvaraju zato što je to se o njemu promišlja kao potencijalnom suradniku? A državno odvjetništvo, ja znam, na primjer, oprostite gospođo Markić, da je policijski USKOK obrađivao Vrdoljaka za neke stvari vezane uz Gunju, da je to sve skupa na državnom odvjetništvu, zapravo na USKOK-u u Osijeku, i da je to u ladici. Meni su to rekli ljudi iz policijskih krugova, nemaju razloga zalagat, pa eto, ja im sad javno postavljam pitanje, ako nije istina neka demantiraju, ali šta radi Cvitan? Ma gledajte, čeka novu koaliciju. Mi kroz zadnjih 16 godina se na vlasti izmjenjuju dvije osobe na čelu državnog odvjetništva, gospodin Cvitan i gospodin Bajić. Nismo vidjeli niti jedan korak u smjeru toga da se to dovede u pitanje, niti od strane Mosta, niti od strane HDZ-a. Dakle, ako je Hrvatska ima problem s korupcijom, ako imamo ovakve selektivne, dakle, podizanje optužnice na jedan selektivan način, ako smo u nekom djelovanju brzi, u nekom spori, onda znači da se ovdje ne primjenjuju zakoni, pravda i pravednost da bi se štitilo interese svih nas, da bi se reguliralo odnose u društvu. Pa dajte vi meni recite sad situaciju da vi imate dva potpuno suprotna tumačenja o tome da li je gospodin Plenković imao pravo na sjednici vlade smijeniti 3 ministra. Pa zašto je to tako? Je li to slučajno? Da mi nakon 25 godina države nemamo jasne propozicije da kad se ovakva situacija dogodi, da se samo pogleda i da je jasno što smije premijer, što ne smije premijer. Dakle, stvar je u tome da se zakoni kreiraju da bi ih se moglo
tumačiti. A Zauha? Ma gledajte, to je, ja zbiljam, mislim da će gospodinu Plenkoviću na idućem putovanju u Europsku uniju biti prilično neugodno. Treba moći objasniti kolegama da mu sve stoji na čovjeku kojeg istražuje DORH. I to je jedna toliko neugodna situacija sa njim, način na koji je, dakle, na njemu stajala praktički cijela odluka, da li je to u Hrvatskoj nešto što je prihvatljivo? Ja doista, meni je, moram vam reći, meni ga je bilo žao. Nema riječi čovjek za to. Nema. I nekoga koji se sad nalazi u ovoj poziciji u kojoj se on nalazi, biti izložen, a najgore mi je slušati, moram vam reći ovih dana u Saboru, moraliziranja gospodina Vrdoljaka. To je nevjerojatno, to moraliziranje, pametovanje cijeloj Hrvatskoj. Imamo dvije moralne vertikale, dakle Vrdoljak i Zauha. Strašno. A treća, možda čak i tri, treća se zove Soni. To je Krešimir Beljak, ima novi nadimak. Ali htjela bih samo još reći, ako smijem. Mi smo, kao što znate, prije 3 godine predložili promjenu izbornog sustava, biramo zastupnike imenom i prezimenom. Dakle, ta promjena zakona, zašto smo mi nju tražili? Tek se sad vidi važnost tog vašeg zahtjeva. Ali mi smo to predložili, mi smo kreirali, mi smo skupili 380.000 potpisa u zemlju koja ima 3,5 milijuna punoljetnih osoba. A dogovorom HDZ-a, Karamarkovog HDZ-a i SDP-a, su spriječeni referendum tvrdnjom gospodina Bauka, koji isto sada pametuje o izbornom sustavu, njegovom tvrdnjom da u Hrvatskoj ima 4,1 milijun birača. A sada se vidi da je za Hrvatsku ključno da vode procese kvalitetni, najkvalitetniji među nama i da smo mi stalno u sustavu negativne selekcije. Dajte, kad spominjete potpise, gospođo Markić, recite mi, primijetili smo, neću sad ponavljati kadrove, imat ćemo još 2 tjedna do izbora. Najveće gužve u Zagrebu bile su na štandovima za potpis Brune Esih. Redovi kao kad je bila kampanja za predsjednicu Republike. Sve puno ljudi gužva. I to su se mladi ljudi, volonteri, mučili i skupili na kraju velikih 6306 potpisa. Stvarnih potpisa. Meni ozbiljni ljudi, i na kraju krajeva vidjeli smo druge štandove, prazni. Na Prgometovom štandu nikog. U jednom danu na Jarunu 5 potpisa. Bruna Esih 500. Sad mi nije jasno kako je Prgomet mogao predati 14.000 potpisa, a Bruna Esih 6306. Jel imaju oni to neke štanc mašine? Šta, mislim? Ja mislim da je u stvari gospodin Prgomet jako malo skupio, radi toga što, koliko sam zapamtila, HDZ Zagrebački ima oko 20.000 članova. Iz toga proizlazi da mu nisu potpisali čak niti svi članovi stranke, njegove, sada opet njegove stranke. Tako da mislim da, ja mislim da je imenovanje gospodina Prgometa kao predstavnika, dakle HDZ-a u gradu Zagrebu, je u stvari bila nekako ta kap koja je prelila čašu mnogima. I ovi redovi o kojima ste govorili, ja sam vidjela fotografije, oni su izraz toga da ljudima zbiljam dosta tog nametanja, te tvrdnje koje mi moramo vjerovati. Gospodin Plenković je 3 puta, 5 puta ponovio gospodin Prgomet je vjerodostan. Gospodin Prgomet, kao da ako on ponovi 100 puta, to će postati istina. A je li ima medije koji će ponoviti? Da, ali postoji puno načina na koje je premijer mogao predstaviti osobu koju je on izabrao. To je njegovo pravo. Ali, ili predsjednik HDZ-a, ali siliti sve nas, sve u Hrvatskoj, da mi prihvatimo da je on vjerodostan. Pa to je isto oblik tog političkog nasilja kojem smo mi stalno izloženi. A u konačnici, ja jesam zabrinuta za demokraciju u Hrvatskoj. Radi toga što ispada da jedan dio biračkog tijela u Hrvatskoj, koji je dao svoje glasove na prošlim izborima, gospodinu Plenkoviću, odnosno HDZ-u kao svojim predstavnicima, u stvari u ovom trenutku više nema svoje političke predstavnike. Dajte da vidimo što su rekli kolega Dujmović i doktor Peternel o postupku Brune Esih, da ljudima bude do kraja jasno, pa ćemo onda komentirati i Glasnovića. U ovo doba beščašća rijetko ko nastupa iz perspektive morala, časti i nekih moralnih preuzetih obveza, Bruna Esih je postupila tako i to, po mom mišljenju, treba gledati u tom kontekstu. Dakle,
besmisleno je promišljati da je ona otišla u lijevo ili se prodala ovima ili onima. Ona je naprosto stala na stajalište da je dužna na ovaj način postupiti, da je to ljudski, da je to fair. Na kraju krajeva, ovo je tek prvo poluvrijeme. Imamo još drugo poluvrijeme, imamo produžetke, bit će penala, bit će još prilike za vidjeti, ne treba žuriti sa zaključcima. Meni kao nekom promatraču potpuno nevjerojatno da uopće se tu postavlja neko pitanje, da smo vidjeli na društvenim mrežama i u medijima svojevrsnu histeriju zadnja dva dana oko te situacije. Gospođa Esih je postupila jedino moguće. Ona nije članica HDZ-a, međutim ona je u suradnji sa HDZ-om na njihovoj listi ušla u parlament, bila je članica liste, znači dala je svoj doprinos preferencijalnim glasovima i dogovorila određenu suradnju podržavanja vlade na platformi koja je bila dogovorena prije izbora. U skladu s tim glasala je za opstanak gospodina Marića u toj vladi i ja tu ne vidim nikakav problem. Mnogi ne bi postupili kao Bruno Esih, svjesni da je politika džungla. A Slavko Linić, kojeg ja valjda prvi put u životu citiram, je ne bez razloga rekao: u prašumi ću biti zvijer. Bruno Esih ne želi biti zvijer, vidjet ćemo kako će proći u prašumi, ali politika je uistinu prašuma i ne trpi osobito moralne postupke, pogotovo ako ih nemate prilike medijima objasniti. Problemi su nastali kasnije, s obzirom da je ona već najavila da neće podržati neko novo preslagivanje koje bi išlo u smjeru da u vladu uđu određene stranke, a koje svjetonazorski i politički njoj nisu bliske, a samim tim i onim biračima koji su iza nje stali u vidu preferencijalnih glasova. I to se danas i dogodilo, s obzirom da, koliko čujem, nije potpisala za preslagivanje, odnosno za povjerenje novom predsjedniku Sabora, a što me također ne čudi. Ja ne sumnjam u Bruno Esih, ja ne mislim da je bilo koga izdala. Više manje čuli smo sve što ste vi otprilike isto do sada rekli, pa ćemo sad odmah preći na Glasnovića. Poštenjačina, velik čovjek, moralni div. Smiješno mi je bilo čitati jedan komentar: on ima uvijek, iako ne bude u Saboru, generalsku mirovinu, a mi koji smo radili u Agrokoru, šta ćemo mi, ja razumijem te ljude, ali ne bi bilo ni Todorića, ni Agrokora, ni Daličke, ni Plenkovića da ne bilo generala Glasnovića, njegovog brata, njegovih vojnika. To bi valjda svima trebalo biti jasno. Da. Ali ono, kod njega obrnuta situacija. Onaj prvi dan je glasovao, zapravo izašao van, nije htio sudjelovati u cirkusu. Međutim, danas, koliko ja znam, postupio je u skladu sa brojnim pozivima sirotih ljudi koje možda netko izmanipulirao, ali ne žive baš dobro. Zamislite vi, imali smo ovdje temu da su udruzi djece branitelja i ratnih udovica u Čitluku zabranili dotacije iz općinskog proračuna samo zato jer su neki od njih bili na listi generala Glasnovića. Sada su ucjenjivali da će zaustaviti isplate mirovina, odnosno zaostataka HVO-u. Ucjenjivali su ga isto tako nekim drugim stvarima. On je i tražio da se pomogne dijaspori, da se ubrza postupak dobivanja državljanstva, da se riješi to dvostruko oporezivanje mirovina. Čovjek jednostavno nije htio da ga sutra mogu optužiti da je izdao svoju biračku bazu, pa je napravio za sada to što je napravio, ali onda se pojavljuje Hasanbegović, koji je drugi na listi, sad su svi troje zajedno, za očekivati je saborski klub, onda će njihovo djelovanje biti jedinstveno. Pa ja bih rekla, kao prvo, vezano za ove trolove koji su sad aktivni zadnjih nekoliko dana, to je cijela eksplozija nastala napada. Ja bih rekla da su to organizirani napadi, ja imam s tim iskustva. Dakle, rekla bih da jedan dio stranačkih ljudi sada napada Bruno Esih radi ovih lokalnih izbora. Jel? Tako da, puno toga što je kreirano sada na forumima, mislim da je umjetno i da je lažno. U krajnjoj liniji izbori će to jasno pokazati. Što se tiče generala Glasnovića, gospodina Hasanbegovića i gospođe
desi. Oni se nalaze, oni su u drugačijim pozicijama. Dakle, gospodin Hasanbegović je član predsjedništva HDZ-a, on je član HDZ-a i član predsjedništva. Gospodin Glasnović je potpuno neovisno ušao, ali neovisno od bilo koje stranke, ali ušao zahvaljujući velikoj potpori svojih boraca, svojih suboraca, veterana, ok. I imamo treću, gospođu Esih, koja je ušla kao neovisna, ali na listi HDZ-a. Dakle, oni, njih troje, su različitim pozicijama. Ja, po ovome što vidim, svaki od njih je donosio odluke imajući u vidu birače, odgovornost prema onim biračima koji su njima dali tako veliki broj preferencijalnih glasova. A ja vas želim podsjetiti. I oni su donijeli odluke kroz koje, kakve su oni smatrali da će njihovim birači poduprijeti. Gospodin Glasnović je, kao što smo čuli, dao uvjete u kojima nije ništa tražio za sebe, već je tražio za hrvatsku dijasporu. E, to je zanimljivo. Jedini čovjek koji ništa ne traži za sebe. Neko bi tražio da mu se riješe ovrhe, ali i ovaj iz Mosta to nije htio. Netko bi tražio možda kakvu vreću sa eurima na kakvom parkiralištu. General Glasnović je zapravo tražio ono što bi država i trebala dati tim ljudima što su oni zaslužili, pa ali im ne daju. Ali ja bih htjela reći, jako me uvijek smeta kad čujem te ili pročitam negdje te priče o mirovinama branitelja. Svatko je imao priliku, svatko je mogao obući tenisice, otići bez puške ili sa ograničenim brojem metaka 91. u rat. I mogao si je zaraditi ovu mirovinu. Gledajući prijatelje kako umiru, u rovu čučeći, ja sam obišla jedan veliki dio ratišta za vrijeme rata, svaki muškarac u Hrvatskoj je to mogao odraditi. Nije svaki muškarac mogao postati vlasnik firme međunarodne, kupiti cijelu tvornicu u to isto vrijeme, obogatiti se na račun tih koji su bili u rovima. Prema tome, kogod je želio, mogao je zaraditi tu mirovinu i sretno im bilo. Jel? I sve one muke koje svi ti naši branitelji nose u glavi i u srcu cijeli život. Ali htjela bi još samo reći što se tiče dijaspore. Zamislite vi sad taj paradoks da mi u Hrvatskoj, da biračko tijelo, dakle državljani Republike Hrvatske sa prebivalištem izvan Hrvatske, ne mogu glasovati, moraju fizički putovati do mjesta glasovanja, ne mogu glasati elektronički, ne mogu glasati dopisno. To im nije dopušteno. A ja sam uvjerena da to nije samo radi toga što je veliki dio Hrvata koji žive izvan Hrvatske toliko domoljuban, toliko žele dobro Hrvatske. Ja sam uvjerena da je jedan razlog. I to što se želi spriječiti, da iz inozemstva dođu Hrvati poput Tihomira Oreškovića, koji su se obrazovali, koji su poslovali u realnom sektoru, u kojem se ne spašavaju firme državnim novcem, u kojem se ne financiraju udruge državnim novcem, u kojem se ne financiraju na ovaj način stranke kao u Hrvatskoj državnim novcem. I da se želi spriječiti da ti obrazovani, slobodni ljudi koji vole Hrvatsku dođu ovdje i unesu promjenu na našem i tržištu i u našem životu. Sad ćemo napraviti jednu digresiju. Ja sam sad već imao odmah 5 pitanja, ali ne mogu odoliti, a da ne uključim jednu istinsku damu, pravu Zagrepčanku koja sad trenutačno eto živi u Zadru, zato jer je iz Zagreba protjerana na silu, kao i mnogi 45. godine, ali eto, njoj su prijetili, provaljivali na Jurjevskoj, ali to je bila druga tema. Pozdravljamo gospođu Maju Runje, utemeljiteljicu i zamjenicu predsjednika građanske inicijative Krug za trg. Ona je na telefonu u Zadru. Gospođo Runje, dobar vam večer. Dobro večer. Nije baš da me netko protjerao iz Zagreba. Ja sam ipak otišla iz obiteljskih razloga. Dobro, ali ste imali neke prijetnje, provale i tako dalje i tako dalje. Da, bio je jedan napad u našu kuću, jedan užasan napad. Dobro, o tome već i jesmo, da vas ne podsjećam sad. Da. Gospođo Runje, sutra je deseta obljetnica vaše građanske inicijative, a 11. po redu događaj na Kazališnom trgu. Sutra u 11 sati opet ćete se okupiti prosvjedujući u glavnom gradu protiv ovog groznog imena takozvanog trga maršala Tita. Na tom događaju govorit će profesor dr. Ivo Banac, dr. Boštjan Marko Turk sa Filozofskog fakulteta u Ljubljani, Roman Leljak, vodeći slovenski istraživač komunističkih zločina. Skup će pozdraviti isto tako i moja uvažena gošća, doktorica Željka Markić, predsjednica Udruge Ime obitelji, Marko Grubišić, predsjednik Društva hrvatskih političkih zatvorenika. Recite,
Kako vi doživljavate sutrašnje okupljanje u kontekstu izbora koji su 21. svibnja? Vi već 11 godina prosvjedujete, a trg stoji i sad ovako. Prgomet, Švaljek, Bandić i Mrak-Taritaš su za ime trga maršala Tita, a Bruna Esih je protiv, jedina, uz napomenu da je Prgomet po običaju mijenjao stavove. Mijenjao je stavove kad je vidio da će imati velikih posljedica, da neće ništa uspjeti. Krug za trg pozdravlja Brunu Esih, veselimo se njezinim stavovima, sigurni smo da će uspjeti. Što se nas tiče i našeg angažmana, jako smo žalosni da to radimo već 10 godina. Mi smo to tri žene zajedno počele 2007. Zdravka Bušić, Biserka Cetinić i ja. I tada smo bile uvjerene da ćemo mi snagom naših argumenata taj posao završiti za 2 godine. Nije nam se dalo puno raditi, tako puno raditi. Već smo, došli smo iz iseljeništva, već smo iza sebe imale godine i godine i godine volontiranja za hrvatsku stvar. Ali nažalost, evo, to se produžilo. Svake godine se nadamo da je zadnji put i ove godine se doista nadamo da je zadnji put i to zahvaljujući najviše Bruni Esić. Znači li to da zapravo vaša inicijativa poziva Zagrepčane da glasuju za Brunu Esih kako bi se to pitanje zapravo riješilo, a važno je podržati i njezinu listu za gradsku skupštinu? Apsolutno, apsolutno. Tu uopće nema spora. Zovemo ljude da svoj glas daju samo oni ljudima koji su doista zato da se to ime makne iz Zagreba. Naravno i svih ostalih gradova, još je ostalo nekoliko drugih gradova koji imaju nose u svojim ulicama imaju takvo ime, ali prvenstveno u Zagrebu. Vjerujemo kad nestane tog ružnog, gadnog, odraznog imena u Zagrebu, da će se onda to dogoditi na nekoliko drugih mjesta gdje je to još ostalo. Većina hrvatskih gradova nema više takva imena. Gospođo Runje, recite mi, kako komentirate činjenicu da je kandidat Prgomet, recimo, u početku govorio da treba pričekati odluku ovog povjerenstva vladinog za suočavanje s prošlošću, da se je tada slušalo Prgometa koje je evidentno izbjegavao odgovor na pitanje o trgu maršala Tita. Koliko biste još čekali? Sad čekate 11 godina, da sad čekamo još to... Čekali bi svi skupa, ne samo da mi čekamo i vi čekate. Mnogi ljudi čekaju, ja vam uopće ne mogu reći koliko mi poznamo osoba u Zagrebu koje tuguju, uistinu tuguju i imaju osjećaj da hodaju po mrtvim ostacima svojih očeva, braće. Obitelji su duboko pogođeni. Dakle, mnogi ljudi čekaju da se to pitanje riješi. Što se gospodina Prgometa tiče, ja mislim da ne samo da njegova stranka nema, nažalost, potpuno jasan stav, nego on u svom srcu nema taj stav. Bruna Esih nam je važna i mislim da je osobita zato što vjerujemo da ona to svojim bićem nosi, to poslanje i tu želju da to okonča to pitanje. I još kratko za kraj, poznat je stav Mrak-Taritaš, ona se ugodno osjeća kad šeće trgom maršala Tita. Švaljek i Bandić, bivši gradonačelnik i njegova zamjenica, također, oni bi sad odjedanput na referendum. Pa mislim, čemu referendum kad imamo izbore? To je samo izmotavanje i prebacivanje odgovornosti, ne žele jednostavno pokazati, žele što više glasova, to je, znači biti neprincipijalan, znači biti nepošten i grubo se odnositi prema ozbiljnim povredama ljudi pa i druge generacije i treće generacije žrtava komunističkog jugoslavenskog sustava. Gospođo Runje, hvala vam lijepa na javljanju. Sutra u 11 sati se vidimo na kazališnom trgu. Hvala vama, doviđenja. Evo, ovo je bila najava za sutra. Vi ste se aktivno uključili i priključili sa svojom moćnom udrugom sutra na kazališnom trgu. Ali ono što mi je interesantno, nećemo sad o tome ko je za, ko je protiv, to smo čuli. Tri žene su ovo pokrenule. Tri žene pokrenu krug za trg. Žena vodi najjaču građansku, nevladinu zapravo, udrugu, jedinu istinsku nevladinu, ali vlada ne daje novce. Žena u trci za Zagreb, žena na čelu države.
Pa meni je lijepo u državi žena, kad bi sve bile takve. Pa ja mislim da je, da su gospođa Runje i ja osobno se osjećam tako, da doista osjećaju tu obavezu prema ubijenima. Prema podacima hrvatskih demografa je, se računa da je komunistički režim ubio oko 300.000 ljudi nakon rata. I ona je, ovo što je rekla, dakle doista, mi hodamo svaki dan po trgu koji se zove po čovjeku, naziva ga se vojnim imenom, maršal Tito, koji je bio zločinac, diktator, koji je ljude ubijao, koji je dozvoljavao da ih se muči, koji je do kraja svog života bio na čelu jednog opresivnog režima, koji je ljude na Golom otoku tjerao da za jedni zarobljenici tuku i muče druge zarobljenike. Dakle, to je jedan bio nečovječan sustav. Ali taj sustav za nas nije bitno s njim se suočiti, i staviti i reći to nije bilo dobro. On je bitan jer on utiče i danas na nas. Vi danas imate na političkim znanostima profesora koji podučava studente za kojeg postoje svjedoci koji tvrde da ih je on tukao. Čovjeka koji je vodio odjel UDBA za Kler. Što je se bavio? Čime se bavio čovjek koji je radio za policiju i bio zadužen za Kler? On je svećenike špionirao, časne sestre podmetao im, lagao njima, maltretirao ih za vrijeme komunizma. I sad taj čovjek predaje na fakultetu studentima. Dakle, te stvari, dakle, to nije prošlost. To će postati prošlost kada mi prema jednom totalitarnom režimu, lijevom, zauzmemo isti onaj odnos koji imamo prema jednom drugom režimu, desnom, dakle, fašističkom, nacističkom, ali taj režim trajao 4 godine i mi smo prema njemu zauzeli stav kao narod i kao pojedinci i imamo jasnu sliku o njemu. A ovom drugom režimu koji je trajao 10 puta, 11 puta duže, koji traje danas, koji je ubio 300.000 ljudi, vi danas imate ljudi koji će vam reći da njima Tito super i u Kumrovcu će plesati sa njegovom slikom. To je neprihvatljivo. To je toliko nepoštivanje žrtava da je to doista u jednoj modernoj zemlji koja želi biti demokratska neprihvatljivo. Imamo i ružan prilog za pred kraj emisije. Imali smo ih zapravo nekoliko, ali eto, sad ćemo čuti kakav stav o hrvatskim braniteljima ima neformalni vlasnik jednog portala, inače po struci tehničar fine mehanike, a ne zaposlen zato da ne bi morao vratiti novac koji je kriminalom oteo državi. Riječ je o Matiji Babiću koji je za branitelje, hrvatske branitelje, vjerovali ili ne, ispričavam se i braniteljima i njihovoj djeci na ovom prilogu, rekao je da branitelji nisu ljudi. Poslušajmo. Uvijek isti šljam. Profesionalni šatoraši, branitelji privilegija, krezubi, neoprani neuki, beskorisni, zli odrađivači za HDZ-ove, Klemove, Bandiće. Uvijek isti, najprljaviji talog društva. Dajte se u idućem ratu počistite međusobno. Društveno korisne funkcije nemate. U ratu ste korisni Čermacima i Todorićima kako bi primili metak, da njima pomognete izgraditi dvorce i benzinske. Nakon rata najgorem političkom šljamu, da mu osigurate glasove u zamjenu za nezaslužene privilegije. Ljudi niste, ne gurajte se među ljude. Iš bagro iz parkova gradova, savica i bolova. Matija Babić. Nemamo puno vremena do kraja, ali ni ne trebamo mu pokloniti puno vremena, ali komentirajte, gospođo Markić. Ja mislim da je gospodin Babić je u stvari primjer mržnje koju on riga i na sve ljude s kojima se on iz bilo kojeg razloga ne slaže. I u normalnim društvenim odnosima i okolnostima on ne bi mogao na ovaj način širiti mržnju, već bi on bio izreguliran na neki drugi način. Nažalost, on to ima priliku i mi se moramo stalno kao građani suprotstaviti tom njegovom riganju, mržnje, vrijeđanju. To je zbilja, ovo nije normalan ovaj tekst. Kad ga čovjek sluša, pa ko normalan bi si ovako nešto bilo kome napisao? Jasno. Mislim, ali mi smo... Otišao i korak dalje, pa da. Ćete reći šta ste vi napravili. Dajte sad režija, sad nećemo vidjeti reakcije, jer nemamo vremena. Dajte da vidimo najnoviju uvredu do koje je došlo nakon što je odlučilo reagirati Ministarstvo branitelja, gdje je ministar Medved rekao da zapravo će odgovoriti kaznenim prijavama za govor mržnje, ali onda je opet Babić išao s novom uvredom, sad ćemo i tu gnjusnu uvredu čuti. Vi niste branitelji, vi ste govna. I da, prava je šteta što živite među nama. Hrvatskoj spuštate prosječni IQ, prosjek posuđenih knjiga, prosjek zubi po glavi i prosjek prodanih sapuna.
podižete samo poreze za financiranje vaše bezvredne egzistencije. Matija Babić. Gospođo Markić, zamislite da, meni je degutantno reći i za Tita da je bio govno, a znamo šta je sve radio, to nije naprosto rječnik za javni prostor. Ali ovo je izašlo na portalu koji bi trebala regulirati Agencija za elektroničke medije. Mi smo kao udruga podnijeli sa još nekoliko udruga udruženu tužbu zbog diskriminacije protiv Indeksa, zbog teksta kojim je on vrijeđao, zbog diskriminacije građana hrvatskih katoličke vjeroispovijesti, jer je on kroz svoj tekst, jedan koji su objavili, vrijeđao građane koji su se okupljali, desetke tisuća ljudi koji su se okupili na molitvu pred tijelom Leopolda Mandića. I mi smo podnijeli tu tužbu, oni se nisu pojavili na prvom ročištu, sada u svibnju ćemo imati to ročište. I mislim da je naš put treba biti ne vraćati uvredama, ne ulaziti u taj krug mržnje, već djelovati pozitivno, podnositi tužbe protiv njega, dokazivati da je to govor mržnje, upravo ono što je najavljeno sada u ime branitelja. I mislim da je, povezala bih to s ovim izlaskom gospođe Brune Esih na izbore. Mi moramo nuditi alternativu. Drugo, nije dovoljno govoriti ovo nije dobro. Mi moramo i djelovati i usuditi se izići u javnost. Gospođa Esih je pokazala ogromnu hrabrost. Ona je mogla sjediti u fotelji u Saboru, biti saborska zastupnica, šetati se okolo i šminkati kao saborska zastupnica sa ok prihodima. Ona je odlučila suprotstaviti se kandidatu koji doista nije kandidat desnice, već je kandidat više ljevice, gospodinu Prgometu, i ponuditi nama, građanima Zagreba, autentičnog predstavnika. Ja se nadam da ćemo mi to znati prepoznati. Gospođo Markić, imali smo još puno tema, malo vremena. Od srca vam hvala. Nadam se da ste ljudima koji vas zaista vole pojasnili sve. Sad je svima sve jasno. Zajedno su i Hasanbegović i Glasnović i, kako bi rekao Glasnović, Miss Esih, i njihova srca kucaju za nas, svi smo zajedno, nemojmo se svađati. Dolaze bolji dani u svakom slučaju. Tri najave za kraj. Sutra, već smo rekli, u 11 sati krug za trg, Kazališni trg Zagreb. U 16 sati spektakl u Vukovaru, Alka u Vukovaru. U 18 sati u zagrebačkom Sinestaru, u Branimir centru, svečana premijera još jednog sjajnog filma Jakova Sedlara, Sve za Boga i Hrvatsku, o legendarnom hrvatskom političkom emigrantu Vinku Vici Ostojiću. Hrvatice i Hrvati, hvala vam lijepa, ugodan vikend, vidimo se u ponedjeljak u 20 sati i 5 minuta, kada ću, kao što vjerojatno i pretpostavljate, imati ekskluzivnog gosta. Doviđenja.